Poštovani kupci, hvala vam na povjerenju i razumijevanju u ovim izazovnim vremenima za sve nas. Činimo sve kako bismo vam kupnju učinili lakšom i sigurnijom. Uz uvođenje dodatnih higijenskih mjera, uz naš neprekinuti lanac opskrbe, moći ćete i dalje kod nas obavljati vašu cjelokupnu kupnju. Pratite sve upute nadležnih tijela, kupujte smireno i ne zaboravite. Ako u vašoj blizini imate starije i nemoćne, obavite kupnju i za njih. Zajedno možemo prebroditi sve. Lidl.